U susret ulasku u Europsku uniju, srednjoškolci Dubrovačko-neretvanske županije provjerili su mišljenje sugrađana o Europskoj uniji, njezinoj politici i onome što čeka Hrvatsku nakon 1. srpnja sljedeće godine. Odgovore Dubrovčana, Pločana i Velolučana zabilježili su kamerom i obličili u kratki film naslova EU and Youth. Sve u cilju poticanja javne debate o ulasku Hrvatske u Europsku uniju. Želite li da Talijani love našu ribu? Jeste li za ulazak u EU? Hoće li se smanjiti broj nezaposlenih ulaskom u EU? Koliko članica ima EU? Samo su neka od pitanja koje su mladi postavljali svojim sugrađanima. 27. Ovaj kratki film EU and Youth dio istoimenog projekta kojem je cilj bio potaknuti javnu debatu o ulasku Hrvatske u Europsku uniju i razumijevanje europskih vrijednosti i politika, posebno politika mladih. Sve to radionicama i podukama u čijem su središtu bili oni koji će sutra donositi odluke. Riječ je o odgovornim mladima koji su dakle punoljetni, koji kreću u dakle aktivne građanske uloge. Pa evo, zaista bilo zanimljivo vidjeti kako oni doživljavaju ono što Europska unija nudi i koje su to mogućnosti koje im se daju. Prije nisam znao šta je Davinčićev onaj program ili Lisabonska strategija, ali na ovoj radionici sam naučio to još par korisnih informacija o Europske unije. Što ti se čini, kakav je položaj mladih u Europskoj uniji? Pa bolje nego što je u Hrvatskoj. Sigurno je bolje, ima više, prema ovim EU fondovima, ima puno više mogućnosti za daljnje obrazovanje i zapošljavanje. U sklopu projekta tiskane su dvije brošure, politike mladih kao podsjetnik na sve što Europska unija donosi mladima, te što je Europa za najmlađe, brošura namijenjena vrtićkom uzrastu koji su pripremili srednjoškolci. Izrađena je internetska stranica. Dodatna vrijednost projekta EU and Youth bilo je jačanje civilnog sektora, pa je poseban naglasak stavljen na nevladine udruge i njihove mogućnosti. Regija Veneto nam je tu bila od posebne pomoći jer su nam govorili o svojim već dakle iskustvima kao zemlje članice, a tu su bile i predstavnice 4 talijanske udruge također iz regije Veneto sa sjevera Italije, koje su govorile kako se to one zapravo snalaze u nevladinom svijetu i što je to što one rade kako bi pokrenule aktivnosti mladih. No, uz talijanske partnere svoja iskustva mlađe generacije prenio je domaći partner, Udruga mladih Orlando. Riječ je o dubrovačkoj udruzi koja djeluje već 13 godina i koja je, zahvaljujući dobro pripremljenim projektima, opremila prostor udruge koji je nekoć bio dio bolnice. Klinci ne znaju što je projekt. Pokazalo se to na kraju pozitivnim jer su uspjeli shvatiti da je projekt u stvari proces između nastanka ideje i njene realizacije. Znači, sve između je jedan projekt. Europska unija ima nekoliko programa namijenjenih mladima, a jedan od njih je i program Mladi na djelu, kojem je cilj potaknuti osjećaj aktivnog građanstva, solidarnosti i tolerancije među mladim Europljanima i uključiti ih u oblikovanje budućnosti Unije. Program Mladi na djelu promiče mobilnost mladih, neformalno učenje i interkulturalni dijalog u kojem sudjeluju svi, bez obzira na obrazovnu, socijalnu i kulturnu pozadinu, sve u cilju jačanja socijalne kohezije Europske unije. Komentare o emisiji možete ostaviti na našoj Facebook fan stranici, a reportaže iz dosadašnjih emisija možete pogledati na našem YouTube kanalu. Doviđenja!